Dakle, strah postaje bolest ili opasnost tada kada te mobilizira za normalan život, a ne kada ti pomogne da drastične stvarnosti života izdržiš i prođeš. Ovo je njegova prednost, a ovo je njegov manjak. Onog trenutka kad te strah mobilizira za normalnost, kad ti strah postaje zapreka da živiš slobodno, mirno, radosno, ispunjeno, sretno, tada strah postaje opasan za naš život. Dolazim na posao i već me strah jer znam kakav mi je šef. Moram mu donijeti nekakav dokument u kancelariju, a znam da je lud je. Ja ga se bojim. I dođem tamo, još se dere na mene, gala mi viče ono. Pogledajte kako se on pak boji. Jer inače ne bi bio ljud. Zato jer je ljud, potvrđuje, dokazuje i otkriva sebe da je jako prestrašen. Jer ako ti možeš izgubiti posao, on može izgubiti 10 puta više nego ti i zato je 10 puta u većem strahu. Dakle, prozrite ljude, budite mirni, gledajte kroz njih. A da vam je dolinom suza proći, čega da se bojim ako je Bog uz mene? Zar da se ja čovjeka bojim? Pa proklet čovjek koji se u čovjeka uzda. Stoji vam u Svetom pismu. Pa da vam i tijela ubijaju. Kaže Isus, ne boj se onih koji mogu i tijelo ubiti. Boj se onoga koji kad ubije još može i dušu. Toga vam se bojati. Ali ako je u srcu Bog, ni toga nema straha. Postoji nekoliko savjeta koje bi vam sad spomenuo kratko. Kako u svojim situacijama, a kakve će sve doći u naš život, to zna samo dragi Bog. Kako kad dođu teški trenuci, kako ostati na nogama, kako biti jak, kako pobijediti strah, kako pobijediti bilo kakav negativan takav osjećaj ili stanje u duši. Nekoliko savjeta. Prvo, daj najprije upoznaj sebe samoga. Prestani potiskivati istinu svoga života. Ma što god da ti se u životu dogodilo. Jesu li te zlostavljali, silovali, maltretirali, rane svog srca, svoje slabosti, učini životnu ispovijed, upoznaj sebe. Ne potiskuj stvarnosti u sebi, jer ćeš puknut kad tak. Upoznaj sve što ti je u tvom srcu. Upoznaj sebe, čovječe. To znači dođi do sebe. I prvo, jer ako možeš doći u sebi, u svoju dušu, onda ćeš moći doći i do čovjeka do sebe. Dakle, upoznaj sebe. Drugo, prihvati sebe. Prihvati se. Što god da si u životu učinio, prihvati se. Oprosti sebi, drugim riječima. Pomiri se sa sobom. Bog ti oprašta. Tko si ti da samom sebi ne oprostiš? Prihvati se. Oprosti si. Na greškama učimo, a sutra je novi dan i nova prilika. Oprosti sebi, čovječe. Treća stvar, zavoli sebe. Nije to narcisoidnost. To je jedan zdrav stav prema sebi, odnos prema sebi, svome tijelu, svojim osjećajima, svojoj osobnosti, svojim darovima, svom poslanju, svom životu, onom što mi je od Boga darovano i dano. Jer ako sebe ne mogu voljeti, a koga mogu? Ako sebe ne prihvaćam, a koga mogu? Ako sebe mrzim, mogu li druge voljeti? Zavoli sebe, ali na pravi način. Imaj jasan, zdrav, prirodan, ljudski, iskren odnos prema sebi i svom životu.
Sljedeće, živi u istini koliko god je to moguće. Zamislite, ljudi u braku su po 50 godina, a lažu si jedan drugome. Kakav je to život? Pod istim krovom žive, isti krevet dijele. Godinama, desetljećima tako. Odu u grob. Žive u laži. Skrivaju istinu. Da se tako uopće može živjeti sretno? I da se uopće tako može živjeti u budućnosti? Počnite od sebe. Prihvati istinu od sebe samog. Ona počne u svojoj obitelji, od ljudi koji te okružuju. Recite si sve. Recite si iskreno. Budite si iskreni. Razgovarajte zajedno. Dijelite ako se volite i skupa ste sve. Nema stvarnosti koju ne bi rekao svojoj ženi ili mužu ako ste u braku zajedno. Ili prijatelj osobi s kojom živiš, koja je tu. Reci joj sve po istini. Jer istina nas oslobađa, kaže Bog. Ona jedina oslobađa. Sljedeći moj savjet vam je, budite ustrajni u molitvi. S molitvom još nekako, ali bez nje nikako. To znači da ćete izgrađivati dubok, intiman odnos sa svojim Bogom. Sa Bogom, sa dušom duše vaše. Sa onom iskrom vječnosti koja je u tebe posijana. Ono što ti stvarno jesi i kad ovog tijela više ne bude. Ti nosiš sebe sa sobom. A tu leži iskra Božja. Tu je Bog u tebi. Ja sam trs, vi ste loze, kaže Isus. A gdje se bere grožđe? Na trsu i na lozi? Na lozi. A trs je plod toga života. A tvoj život je loza. Ti mu trebaš. Budi tako ukorijenjen s trsom ili s Kristom, da isti sokovi teku do zadnjeg lista tvog života. Do zadnje one bobice ploda tvog života. To je slika koju je Bog dao. Toliko smo povezani s njime. I ako si tako čvrsto u vezi s Bogom, ma ko ti što može? Koga da se bojiš ti onda? Zadnje što bi vam još rekao, imajte prijatelje. Ako želite pobijediti strahove i negativne osjećaje, imajte prijatelje. Isus je imao prijatelje. Dao Bog da žena u mužu, a muž u ženi nađe prijatelja. Od sretna li braka? Nađi osobu svoje rane za plakanje. Nađi osobu koju možeš gledati u oči i koju možeš reći sve. Nađi čovjeka, prijatelja, i našao si blago. Stoji narodna poslovica.